Hrvati su od Boga primili izvanrednu milost, zbog koje su najbogatiji na svijetu. Hrvati su najbogatiji narod na svijetu, govorio je blaženi Alojzij Stepinac. To zbog toga jer su Hrvati od Boga dobili izvanrednu milost, najmoćniji dar, krv Isusa Krista. Niti jedan grad i niti jedan narod na svijetu nema ono što mi imamo, a to je krv u tekućem stanju našega Gospodina i Boga Isusa Krista. Ova izvanredna milost, ta krv nalazi se u Ludbregu, izlažena javno već stoljećima. Mnoga su euharistijska čuda u svijetu. Preko 130 euharistijskih čuda priznala je crkva. Ali niti jedno euharistijsko čudo nije krv Gospodina Isusa Krista koja se proljeva. Krv je povezana sa životom, ali sa smrću, s izlaskom, zalaskom, prelaskom, sa svećeništvom i bogoslužnim žrtvama, s otkupljenjem i savezom. Spasenska vrijednost je u krvi. Zbog toga otajstvo Kristove krvi u središtu cijele vjere i spasenja. Krv Kristova slama svako zlo. Krv Kristova slama prokletstva, bolesti, sve ono što nas čini robovima grijeha. Stoga jesmo li svjesni bogatstva koje imamo samo mi? Krv Kristova u Ludbregu se pretvorila iz vina 1411. godine, u trenutku kada je svećenik slavio misnu žrtvu. Krv je u kaležu provrla. A on je tad bio u strahu kada je shvatio da se vino pretvorilo u krv, te je tu krv zazidao. Ali tek na samrti je priznao nadređenima što se dogodilo. Priznao je kako je sumnjao tokom pretvorbe da vino postaje krv. Tada je shvatio da se to istinu dogodilo. Tada je u strahu krv zazidao. Na samrti priznao je ovaj događaj i krv je tada otkrivena. Ovo je naravno prošlo brojne znanstvene studije u kojima je dokazano da je riječ o krvi muškarca 30. godina. Krv je danas netaknuta, vidljiva, cjelovita, tekuće. Što je sve čudo pred kojim se svijet može samo pokloniti. Uistinu nevjerojatan dar Gospodin je dao našem narodu. Ne zaboravimo nikad snagu krvi Kristove koja počiva među nama, koja nas spašava. Jer krv Kristova je ta koja spašava svijet. Hrvatski narod je odabran da ostvari trijumf Marina bezgrešna srca, što je Gospa otkrila preko svećenika Don Stefana Gobija. Možda baš preko te svete krvi koja živi 100 godina nepromijenjena među nama. Krv Isusova je grešniku temelj nade u božansko milosrđe. Isus je naš odvjetnik od Oca. Prikazuje svoju krv i svoje rane za nas. Dok Isus moli svoga Oca, traži obraćenje grešnika u proljevanju svoje krvi. O kako su putovi zacrvljenjeni krvlju. Ona zove s tolikim ustima koliko ima njegovih rana. Daje nam da upoznamo učinkovitost njegove krvi. To je sredstvo pomirenja. On je život. On izmiruje. Dok đavo nastoji dušu obeshrabriti, Isus se ohrabruje. Kako možeš sumnjati da ti neću oprostiti? Gledaj me u Gecemanskom vrtu kako se znojim krvlju. Gledaj me na križu. Isus govori duši, bježi od grešnih prigoda. U protivnom ćeš mi ponovno otvoriti rane. A dijeljenje milosti sakramenata nije li to trajno primjenjivanje sredstava zasluga krvi Kristove? Duša raste u spoznaji i shvaća kako nevin Isus nije trebao za sebe dati zadovoljštinu, nego ju je dao za nas. I jedna kap krvi dovoljna je da te spasi. On ju je prolio za sve nas.
Molimo Boga za milost prosvjetljenja. Ne popuštajmo napadima neprijatelja. Vidi Isusa kako prolja svoju krv za tebe. Sva bogatstva su u krvi Jagančevoj. Duša prosvjetljena u podnožju križa traži način kako da se sjedini sa svojim ljubljenim. Ako vam se sviđaju epizode, molim vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način nam pomažete širiti Isusovu slavu. Od srca hvala na svakom komentaru i svima vama koji ovo podijele dalje, jer na taj način nas YouTube prepoznaje i širi ove videe. Od srca vam svima hvala. Neka vas dragi Bog blagoslovi, vječno čuva, a za Gospe prati do vijeka. Amen. It's time.